Evo, u tijeku je izglašavanje novog prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona i mogli bismo reći da je burno u Saboru Ugande. Naime, dio saborskih zastupnika je odlučio napustiti sustav glasovanja i stvari riješiti na ponešto staromodniji način uvjeravanja sugovornika da promijeni stavove stalcima za mikrofon. Ipak je riječ o tradicionalnoj zemlji. Određeni članovi oporbe, kao što se vidi, se žustro protive prijedlogu zakona, tvrdeći kako bi njime bila uvelike narušena demokratska osnova na kojoj je ovo društvo izgrađeno. Evo vidimo, nema milosti ni prema ženskim saborskim zastupnicima, što poprilično jasno govori što vladajući misle o Istanbulskoj konvenciji i sjajno hvatanje stolice mladog predstavnika Socijaldemokratske partije Ugande, 10 bodova za oporbu. Iako je jasno da Uganda ne njeguje baš kulturu dijaloga, iz priloženoga se vidi sva šarolikost ugandskog pluralizma mišljenja. Možda bi eventualno bilo dobro da razmotre ideju uvođenja nekakvih dresova, da znamo ko je na kojoj strani, jer ovo je stvarno konfuzno. Moje ime je Tomislav Primorac i to bi bilo sve u pregledu vijesti ovoga tjedna. Do idućeg slušanja.